Evo ja bih postavila dva pitanja. Jedno pitanje je vezano za inicijative koje sam ja postavila. Znači prvu sam dostavila na 6. sjednici Skupštine Županije Zapadno-Hercegovačke 34.2019. godine, inicijativa za izmjenu poreza na promet nekretnina, pa me zanima šta je s tom inicijativom, dokle je došlo. Zatim ova druga inicijativa je bila, odnosno druge dvije inicijative su bile na 8. sjednici Skupštine Zapadno-Hercegovačke županije, koja je održana 29.5.2019. godine. Jedna je bila za status, za dodjelu status njegovatelja ili roditelja njegovatelja i za dodjelu naknade za majke sa 4 više djece. Pa evo čisto da se malo podsjetimo, da vidimo dokle smo došli. Moje drugo pitanje, odnosno drugi prijedlog, bit će da se vrati pravilnik o uklanjanju arhitektonskih barijera. Naime, u sklopu Zakona o graditeljstvu koji je donesen u Narodnim novinama 07/14, ukinut je taj zakon je ukinut u Narodnim novinama 1/16. Međutim, u sklopu tog Zakona o graditeljstvu bio je ovaj zakon o uklanjanju arhitektonskih barijera. Naime, mi tražimo da se znači ponovo dovede na snagu taj pravilnik o uklanjanju arhitektonskih barijera iz razloga što je jako bitno, jer je reakcija OST-a i udruga osoba s invaliditetom, nije donešen znači taj zakon i onda se onemogućava pristupačnost osobama s ograničenom pokretljivošću do odredišta, samim tim se krši i drugi zakon, a to je zakon diskriminaciji, pa vas evo molim, ako nije problem, da se ovo provjeri i evo da vratimo taj zakon. Mislim da je, vjerujem da je nastala slučajna greška po ovom, mislim da je bitno da se donese ovaj zakon. Evo, toliko od mene. Hvala. Zastupnice Lović, što se tiče vaših inicijativa, kao što smo i pričali malo prije, smjeno i neformalno, mi smo uputili baš inicijativu. Strašno mislim da je to inicijativu, što skorije vrijeme u kojim su stavili, ja pozdravim vašu inicijativu za zakon. Što se tiče konkretno ovih zakona o upravnim pristojbama, zanima me zašto su ove neke povećane za skoro 100%, gdje su bile 100, povećane su na 200. Koji je razlog i koji je financijski efekat? Na kraju mislim da je to trebalo ministarstvo financija, kako će ovo znači povećanje utjecati na proračun. Hvala. Zahvaljujem zastupnici Lović. Znači mi imamo pravilo, znači svaka tarifa iznad 20 maraka iđe u to 20 maraka idu taksama i markicama. Sami ti markice izdaje ministarstvo financija, tako da bi sve trebalo biti u redu. Što se tiče ovih pitanja, što su ja volim kolege koji su ministri njihove oblasti objasni, ja sam jasno, znači nije obrazloženje, da to nije adekvatno onome poslu koje to rješenje koje izdaje. Učinak, ja jedino mogu reći učinak koji sam ja izmislio za izračune za svoje ministarstvo, ovdje je upitak neki na ovome, na prosjek zadnje 20 godina, za zadnje dvije godine, da sam vidio koliko je udruga u ovom dijelu bilo, pa to je neki 700 maraka minusa u proračunu županije Zapadno-Hercegovačke. Mislim da to nije nešto puno za proračun, a dobro će doći udrugama da se mogu izmisliti. Evo, toliko je. Još za skraćeni postupak. Ja sam pazio, znači znam šta je skraćeni, šta je ovdje. Znači ovdje sad izgleda je to puno. Ali ovdje su tri članka, samo je toliko tarifa. Znači idući zakon koji ćete dobiti od mene će biti u redovnom proceduri. Znači tamo stoji, ako nije više od pola članaka se ne mijenja, iđe. Ja predlažem skraćeni postupak, skupština to ne mora usvojiti, to je bilo samo moje prethodno pitanje. Prethodno pitanje skupštine. Hvala. Znači u radnim materijalima imate nacrt zakona o poticanju razvoja malog gospodarstva. Evo, prije svega da kažem, znači ovaj zakon je novi, to jest do sad nismo imali taj zakon i naši bi programi što su bili za poticanje znači malog gospodarstva, naš pravni okvir za donošenje tih propisa su bili federalni propisi. Pošto imamo pravni temelj za donošenje ovog zakona koji je sadržan odredbama članka 15 i 26 Ustava Županije Zapadno-Hercegovačke, vlada je na svojoj 26. sjednici održane 19. rujna 2019. godine usvojila ovaj zakon u formi nacrta. Znači, zakon u formi nacrta, iako je Ured za zakonodavstvo predlagao da ovaj zakon ide
u javnu raspravu, ali evo, mišljenje ministarstva, pošto on kratak, ja sam, mislimo da u ovoj redovnoj proceduri, da možemo na kraju također dobiti kvalitetan zakon. Zato nego ja pozivam vas sve zastupnike da dajete svoje amandmane, prijedloge, sugestije i razmišljanja, te će mi evo na kraju kad ovaj zakon dođe u formi prijedloga na skupštinske klupe, tada ćemo objasniti šta jesmo prihvatili i šta nismo prihvatili. Ja ću moliti jedno malo pojašnjenje za članak 3 i članak 5. S obzirom da evo zakon o računovodstvu i reviziji Federacije Bosne i Hercegovine, službene novine Federacije Bosne i Hercegovine 83/09, razlikuje znači mala poduzeća koja su manja od 50 radnika, vrijednost imovine znači im je 1 milijun i ukupan godišnji prihod manji od 2 miliona. Srednja znači poduzeća od 50 do 250 radnika, vrijednost imovine od 1 milijun do 4 miliona i ukupan prihod 2 miliona do 8 miliona maraka. I velike pravne osobe su znači koje prelaze dvoje od ovih prethodnih gore navedenih uvjeta. Meni nisu jasne stavke i brojke u tom članku 3, odnosno članku 5. Malo mi to djeluje preveliko, pa možda je fiskalska greška ili ne znam, pogledajte članak 5. Što se tiče pitanja zastupnice Lovrić, upoznali smo mi sa zakonom o računovodstvu i reviziji koji je na razini Federacije Bosne i Hercegovine, bili smo u kontaktu s njima, smo radili na samom zakonu i njima je, i oni su trenutno u proceduri izmjene ovog svog zakona, tako da bi mogli uskladiti ovaj njihov zakon sa zakonodavstvom Europske unije. To sve njih traži i to će oni napraviti vjerojatno u sljedećih par mjeseci. Ovo je nekakav svjetski standard podjele malo gospodarstva, normalno mi to nismo izmišljali tek tako, on je tako, takav u svijetu, u Europskoj uniji, Hrvatskoj i u skoro svim županijama, mislim samo da nije u jednoj usvojen, na prostoru Bosne i Hercegovine, tako mislim da je jasno određeno, a što se tiče, kažem, uopće malo detalizirati, prihoda veće 97 milijuna na prostoru naše županije, u 2017. godinu imalo samo 6 poduzeća, dok u 2018. Popio se brojka samo za jedno, znači 7, tako da mislim, mako da je nekakav okvir u redu, da će oni svi imati prilike se javiti na mjere koje će evo, biti određene pravilnicima, tako da evo, mislim da je to što se tiče sredi vaših pitanja. Ukoliko normalno vi imate nekakvih prijedloga, sugestija, primjedbi, mi ćemo ih rad razmotriti u nastavku procedure prije samog prijedloga zakona, a razmotriti ako budu dobro obrazloženi u vrsti sami prijedlog zakona. Svi ovdje trebamo gledati širu sliku. Mislim da je ova inicijativa donošenja ovog zakona uistinu hvale vrijedna i mi zastupnicima u mjesec dana da reagiramo, odnosno da reagiramo sa amandmanima. Ja stvarno pohvaljujem ovaj zakon jer onda sad i naši mikro i mali poduzetnici imaju se i zašto obratiti. Tako da je toliko. Donošenje strategije obrazovanja i znanosti za razdoblje 2020-2035. Županija Zapadno-Hercegovačke, vlada županije zajedno sa privatnim sektorom preuzima odgovornost za provođenje i upravljanje u obrazovanju. Nužnost izrade strategije proizilazi iz dubokih promjena u kojima se nalazi današnje društvo, a koje su posljedica globalizacije, brzih tehnoloških promjena, pristupa informacijama, ali isto tako i unutarnjih, ekonomskih, a i demografskih promjena. Takve okolnosti zahtijevaju dugoročno promišljanje o mjestu i ulozi obrazovanja i znanosti u društvu, a napose u stvaranju inovativnog društva i gospodarstva, prilagodljivog budućim izazovima koje ne možemo predvidjeti
ili jako teško predvidjeti. Ova strategija obrazovanja za razdoblje od 15 godina će nam znači u prvom redu dati pregled i kazati gdje smo mi danas u obrazovanju, što tu radimo dobro, što trebamo poboljšati, što trebamo promijeniti. Kao što vam je poznato, prošle godine u Bosni i Hercegovini je provedeno PISA istraživanje za 15-godišnjake u cijelom svijetu u kojem je bila uključena i Bosna i Hercegovina. I 3.12. ove godine će biti objavljeni rezultati. Ne moramo i čekati, sigurno neće biti nešto zadovoljavajući, zasigurno znamo da će biti ispod prosjeka ili čak i manji od okruženja gdje se možemo uspoređivati. Međutim, ti rezultati nam neće potužiti za usporedbu, nego će nam u stvari biti sistematski pregled obrazovanja da vidimo u kojem pravcu trebamo ići. Hvala tu inicijativu, znači odnosno pokretanje donošenja strategije za dugoročno razdoblje. Evo ja sam u ovom tjednu baš bila ovdje na sudjelovanju u okruglom stolu gdje se razgovaralo o temi tržište i tržište rada i mladi, ali fokus je bio na obrazovanju i baš je bila i ravnateljica srednje strukovne škole, gospođa Ljerka, gdje smo baš donijeli zaključak da je ključna stvar obrazovanje. Zato mi je drago kad sam vidjela i na dnevnom redu, znači pozvala sam se znači, da će se ići na izradu znači, strategije. Mislim da je to ključna stvar, pogotovo zato što mislim da moram uskladiti. Svjesni smo da imamo kadrova koji izlaze sa, ajmo reći, fakulteta, izlaze u većem broju i to ne odgovara trenutačnom tržištu rada, možda to najbolje se osjeti ovom s nastavnicima, profesorima, odnosno možda i učiteljima i učiteljicama. Tako da evo, ja bih stvarno pohvala ovu inicijativu i drago mi je što idemo u izradu.